Dobar dan, hvala lijepa na pozivu. Ja sam Alita Požga i tajnica sam Udruge za ravnopravno roditeljstvo. Ovo govorim u ime udruge koja je nastala 2009. godine. Prvo sam htjela pozdraviti domaćina koji vidim da je nekuda pobjegao, što nije ni čudo. Mi smo često organizatori tribina, okruglih stolova i znam što to znači napraviti ovako nešto. Kao što je rekao Naum, krenuli smo od malena, Dejane, evo me, bok. Kao što smo rekli, krenuli smo sa nas malo, krenuli smo iz malih prostora, krenuli smo iz kafića, a danas smo u ovoj predivnoj dvorani. Zato hvala Dejanu kao domaćinu, hvala svima iz Srbije koji su ovo organizirali, hvala našim kolegama iz Slovenije, iz Makedonije, iz Bosne i Hercegovine, nadam se da nas Dejan sluša. Hvala prvenstveno i onima koji sada online nas slušaju, danas je radni dan i nije lako biti dio ovoga ovo je danas 10-12 sati radnih, je li tako? Naša udruga osnovana je 2009. godine i mi smo, nažalost, jedina aktivna udruga u Hrvatskoj koja se bavi zaštitom prava djece na oba roditelja nakon razvoda ili raskida veze i promoviramo ravnopravno roditeljstvo kao interes djece. Naš naziv Hrvatska udruga za ravnopravno roditeljstvo bilo je od početka i drago mi je da su se kolege iz Srbije i kolege iz Makedonije odlučili za isto to ime, jer naša misija je ista. Ravnopravno roditeljstvo nakon razvoda ili raskida veze. Našoj udruzi često se javljaju roditelji iz cijele Hrvatske. No, ono što je jako važno, to nisu samo roditelji, to nisu samo mame i tate, to su djedovi, bake, partneri, partnerice, obitelj. Neko ko vidi da se ovoj djeci radi nepravda, da ta djeca se psihički zlostavljaju. Ovo sada naglašavam baš zbog toga što u Hrvatskoj trenutno mi imamo pandemiju javljanja djedova i baka koji nemaju viđanja sa svojim unucima. I kada pričamo o zaštiti siromašnih, bolesnih, starih, djece, mi u stvari neviđanjem unuka od strane djedova i baka radimo nepravdu i zlostavljamo one koji su najnezaštićeniji, a to su stari ljudi i djeca. Naš rad temelji se na 13-godišnjem iskustvu i na stručnim publikacijama. Zato mi je drago da su ovdje naši stručnjaci iz Hrvatske, jer se mi često pozivamo na njihove radove. Mi se ne pozivamo na nekoga, rekla kazala, koji je tako negdje zaplotili na tržnici, rekao što bi bilo najbolje za dijete. Često smo napadani od radikalnih feminističkih udruga, no napadi na nas vrlo se lako odbijaju. Prvo i osnovno, mi nismo udruga očeva, mi smo udruga roditelja. A drugo, ono što mi radimo i čime se bavimo uvijek možemo dokazati. Ovo su evo neki od naših članova. Nemojte da vas zavaravaju ova lica koja se smiju. Ja često kažem, mi smo udruga sa najtužnijim roditeljima, a sa najpozitivnijim aktivnostima. Ciljevi su isto kao kod naših kolega. Promicanje ravnopravnog roditeljstva u svakom slučaju. Ma dogovorili se mi ili ne dogovorili, zar je to bitno? Najbitnije je dijete, a dijete treba u svom životu brigu i ljubav mame i tate ravnopravno. Zaštita prava djeteta na cjelovitu obitelj, bez obzira žive li oni zajedno ili ne. Danas ima rasta brakova kao u priči, pa to ne znači da mi rastavom prestajemo biti roditelji ako prestajemo biti partneri. Pomoć djeci, njihovom obiteljima, ostvarivanju ravnopravnog roditeljstva i naravno ono što je jako važno, a to je potaknuti društvo. Društvo, sve vas, sve nas, sve oni koji nas sada gledaju, da razumiju šta je to ravnopravno roditeljstvo, o čemu mi pričamo i zašto je važno zaštititi našu djecu. Kako smo počeli? Počeli smo vikati. 2012., 2017., 2018. mi smo vikali, mi smo vrištali. Na Markovom trgu, gdje imate predsjednika jednog, drugog, trećeg, sabornika jednog, drugog, trećeg, njih 100, oni su zatvorili prozore, ali mi smo sa megafonom vikali: vratite nama našu djecu. Vratite nama našu djecu. Prosvjed se zvao Stop nasilju nad djecom i očevima. No nismo samo vikali, mi smo ipak ozbiljni ljudi. Mi smo ipak ljudi koji se bavimo različitim zanimanjima, nismo samo vikači.
Mi smo osobe koje smo organizirali jako puno tribina. Jedna od dobrih tribina bilo je Dijete u fokusu, koje smo organizirali sa Komorom socijalnih radnika. Roditelji i članovi obitelji kada nam se jave, prva stepenica je Centar za socijalnu skrb. To je neko na koga oni prvo napadnu. No, znate kako se kaže? Prijatelju bliže, a neprijatelju još bliže. I naša suradnja sa Komorom socijalnih radnika je jako dobra. I Dijete u fokusu je bilo napravljeno na osnovu jednog istraživanja sa Komorom socijalnih radnika o iskustvima očeva u razvodu braka. Vrlo dobra suradnja koja je pokazala svima nama i osobama u sistemu i osobama u institucijama da mogu raditi sa nama. Da nismo agresivna udruga bijesnih očeva, nego smo roditelji, mame, tate, djedovi, bake koji želimo svojoj djeci najbolje. Ovo su evo neke slajdove od naših tribina, te toliko da vidite koliko u stvari ljudi ima koji dolaze našim tribinama. Snimali smo i filmove, dokumentarne filmove. Takak je, sine moj, tata od formata. Takak je vam je dokumentarni film o tatu koji se pokušava nakon ne znam koliko godina izboriti da vidi svog kćera. Možete ga naći na internetu, film Arsena Oremovića, jako zanimljivog i našeg renomiranog hrvatskoj redatelja. Takak je, vam je rekla jedna gospođa u sistemu tati, kad je on došao tražiti pravo djeteta da vidi njega i kaže, a čujte, to mi je takak je u Hrvatskoj. Majka može biti i prostitutka i može fizički maltretirati, ali mama je mama. Danas taj tata, nakon 9 godina sudskih sporova, još uvijek ne vidi svog kćera. Kaznena prijava njegovoj bivšoj majci je pravomoćna. To je osoba koja je zbog zlonamjernog ponašanja prema djetetu pravomoćno osuđena na 8 mjeseci zatvora ili 3 godine uvjetno. Ali znate gdje je dijete? Kod te iste majke i dan danas. Sine moj, dokumentarni film našeg pokojnog Darija Polina. Pokojnog. Taj čovjek je iz Poreča do Darde u Srbiji putovao 1600 km da bi jedanput mjesečno 2 sata vidio svog sina. I ako je došao 10 minuta ranije, on je u toj sobi sjedio i nije se micao i znao je da taj sin je tamo i da ga on ne smije vidjeti. Oprostite na mojim suzama, Darije Polin je naš dobar prijatelj. I on to nije mogao izdržati. Mi kao udruga, kao i sve udruge, moramo financijski biti samostalni. Zato imamo projekte. I ovaj moj govor danas se zove Odabrali tate. To je jedan od naših najjačih projekata kojima u stvari osnažujemo očeve da budu bolji prvenstveno sebi, da se ojačaju kao osobe, da budu dobri u društvu, da budu dobri svojoj djeci, da znaju kako da se postave, kako da se izbore za prava svog djeteta. Partneri smo bili u nekim projektima, Klub muškaraca, Buj tata od formata. To su sve projekti isto tako Komore socijalnih radnika. Ovo sad naglašavam baš zato što će danas biti često puta vjerojatno napada na socijalne radnike, ali ono što je važno to je u stvari da surađujemo. Dan očeva u Hrvatskoj slavi se 19.3. Mi ga slavimo već nekoliko godina za redom. Mi danom očeva o kojem se gotovo nikada ne govori. Postoji dan majki, dan obitelji, dan žena. Da li uopće zna neko od vas kad je dan očeva u Srbiji? Dan očeva u Makedoniji? Dan... Ne, evo, vidite, mi smo proguglali i vidjeli smo na Googlu da je dan očeva u Hrvatskoj 19.3. I mi 19.3. na dan očeva ne idemo sa transparentima i ne vičemo očevi su siroti, očevi su jadni, očevi su nam pojma šta. Mi vam taj dan čistimo sa djecom, zabavljamo se, radimo kreativne radionice i kroz mala vrata otvaramo velika vrata, otvaramo vrata ravnopravnom roditeljstvu. Ono što je jako važno
kako kod vas, tako kod nas, tako u Makedoniji, u Sloveniji, u Bosni i Hercegovini, a to su mediji. Mediji su 7. sila koja otvara vrata. Nas može ovdje biti 13, nebitno, može nas biti 30, 130, 1300, ali ako vi nemate medija, kao da vas ni nema. Ono kod nas u Hrvatskoj što je jako važno, a to je da smo medijski jako dobro viđeni. I da nas slušaju, i da nas vide, i da našu poruku prosljeđuju u cijeloj Hrvatskoj. Ovo što se danas događa, već je u 3 medija u Hrvatskoj. A kad se vratimo, ne znam koliko medija će nas zvati da se o ovome čuje. Mediji su velika vrata i dobro da ih otvaramo, Dejane. Ovo ću samo na brzaka, to je jedno istraživanje koje smo radili 2020. Naime, centrima za socijalnu skrb u Hrvatskoj poslali smo upite o tome koje mišljenje gdje bi dijete trebalo živjeti nakon razvoda s mamom, tatom ili sa roditeljima. Jako malo smo odgovora dobili, od 82 centara, 56 podružnica, odgovorili je samo 42, od tih 42 samo nam je 31 dao odgovor. Ovo su nam odgovori koje smo mi dobili, znači našim istraživanjem. Vidite ove brojeve, oni su crni, ali oni su u stvari jako, jako crveni. Oni su izuzetno crveni. 2020. godine sa majkom su preporučili da živi 78,47%, sa tatom 17,71%, a sa oba roditelja 3,81%. Zašto se sve ovo događa? Događa se ovo, ljudi moji, zato što ima jako puno razvoda. I to je normalno. Povećanjem razvoda povećaju se, nažalost, i broj djece koje treba zaštititi. Ovo su neke statistike, žene i muškarci u Hrvatskoj 2022. Razvodi, sklopljeni brakovi, razvodi. Vidite koliko se brakova sklapa sve manje, a koliko razvoda ide sve više, obrnuto proporcionalno. I naravno statistika koja potvrđuje onu našu statistiku, a to je da 2020. majci je preporuka da žive djeca sa majkom 79,8, sa ocem 11,1, majka i otac 8,6%. Ono što je potrebno je novi standard. Ono što je najvažnije, to je najbolji interes djeteta. Najgore kada najbolji interes djeteta postaje floskula. Znate, i kad onda ljudima ide kroz uha unutra, kroz uha van, a ne shvaćaju što u stvari govore. Pristup treba biti drugačiji. Treba se temeljiti na čvrstim i temeljitim empirijskim istraživanjima. Djeca u svom životu trebaju oba roditelja u svojim životima. Ma živimo mi zajedno ili ne. I ne treba biti tog ograničenja susreta, druženja ili po novom, kako se kod nas u Hrvatskoj kaže, osobnih odnosa. Ravnopravno roditeljstvo mora biti poželjna alternativa, jedina alternativa. Jer ona je stvarno u najboljem interesu djeteta iz perspektive djeteta. I ono, da ne mislite da je sve ovo palo sa Marsa ovih naših 13 godina. Mi smo se to ovdje jako naradili. Jako naradili, a tek smo na početku i ravnopravno roditeljstvo nam niko neće pokloniti, jel da, Dejane? Moramo se za njega izboriti. Ja bih sad... Samo kratko. Veseli ga neke didaktičke igračke, veseli ga jako Lego i veseli ga jako sastavljati željezničke tračnice. Najdraža igra mi je legići, crtanje, bojanje i lovice. Dijete, ako ima mogućnost da provodi vrijeme sa oba roditelja, treba što više koristiti to, da ne osjeti upravo tu tranziciju, ćemo reći, nego da jednostavno osjeti da može normalno komunicirati sa oba roditelja i da su oba roditelja tu za dijete. Idemo skupa na trening, kad smo vikendom zajedno isto imamo igre, druženja, nekakve popravljamo nešto, biciklu, vozamo se. Mislim, svaki put je drugačije, idemo u zoološki vrt, ono što njega tada interesira na trening, nekad nogomet i tako. U pogledu usvajanja novih znanja, mislim da između Adamove mame i mene nema velikih razlika, zato jer vrlo često komuniciramo i dogovaramo se i nastojimo da na neke slične načine Adam usvaja znanja i uči nove vještine. Među nama nema podjele među kućanskim poslovima, svi radimo sve, tako nema ni podjele kod djece. Svi pomognemo pospremiti za sobom nakon igranja, pomažemo kod pripreme hrane, kupujemo skupa namirnice i zapravo svi radimo sve.
believe that shared parenting is the normal way forward. So we have lived that for thousands of years. We have now created a very artificial model where we try to assign children to a father or a mother and assign visitation to the other person, which is not the way how life really unfolds. And we see right now what the devastating consequences are for entire generations who suffer from the outcome of that. Naša ideja vodilja je ono što je sudska institucionalna praksa u Europskoj uniji, a to je ravnopravno roditeljstvo. U biti neko ko se susretne prvi put s tim problemom zapravo da ima neko ko će ga voditi kroz taj cilj. Jer kad se vi nađete u puno tih nekakvih i pravnih formulacija i pisanja dopisa, vozanja od jednih vrata do drugih, vi se izgubite u svemu tome. I tu je stvarno bitno da ima neko ko će vas voditi, ko će vam reći, gle, sad trebate se javiti tu i tu, a ne da ste zapravo prepušteni sami sebi i da tražite odgovore sami, jer nije se baš lako u svemu tome snaći. Evo. Za djecu je najbitnije da imaju oba roditelja i da ako su i roditelji prekinuli među sobom da ne ruše te mostove, jer uvijek je tu potrebno puno ljubavi i u tom smjeru treba raditi. Bez svađe, bez podjela, bez ružnih riječi, bez razdvajanja roditelja od djece. Mislim da udruga zapravo pridonosi i nekakvom općem osvješćivanju činjenice da je ravnopravno roditeljstvo dobro za dijete. Svako dijete ima pravo na lijepo djetinjstvo uz oba roditelja. Odabrali tate. Odabrali tate. Tate biraju ravnopravno roditeljstvo. Odabrali tate. Jer je to u najboljem interesu naše djece. Oba da i tate.